Ponovo se u Orubici igralo kolo na dva štuka. Mladi Orubičani uz veliki pljesak okupljenih na 19. smotri folklora, koja nosi naziv po ovom zaštićenom kolu, pokazali su da tradicija i stari običaj itekako žive. Hvala Bogu, uspjeli smo skupiti. Jedna su djeca od 10 do 14 godina plešu to kolo. To nije bilo dugo da se evo. Inače su uvijek izvodili dečki 18 godina, ali evo mi smo, hvala dragom Bogu, uspjeli skupiti tak mladu ekipu koja je to uspjela savršeno odraditi. To je kolo zaštićeno, znači pleše se od 1938. godine. Orubičko kolo na dva štuka upisano u registar Ministarstva kulture kao zaštićena nematerijalna kulturna baština Republike Hrvatske 2013. godine. Zaštićen je način izvedbe kola u kojem sudjeluje 32 plesača, jednak broj muških i ženskih. Od 16 muških plesača, 8 ih pleše dolje, a 8 gornjih tvori štuk. Prvo složimo dva reda muški, dva reda ženski, složimo se u kolo, odvajaju se, što bi se reklo, donjaci, to su ovi dole, logično. Onda zatim izlaze gornjaci koji su logično gore. Onda se u određenoj kitici gornjaci veru nama na ramena i stoje koliko? Tri kitice. Tri kitice. Stoje, skaču dole, rastavljamo se i više manje to je to, nije to neki spektakl, ali je opet nešto jedinstveno. Zaštićen je i način pjevanja. To je izvorna pisma u tri glasa i u dvi glide. Prvo ide uvodna pisma, žarko nam je uranilo sunce, i onda se na nju nastavlja palo inje. To je pisma koja zapravo ima jednu priču u kojoj je jedna mlada divojka ostala udovica i rodila na kraju sina Ivu. I na kraju to sve završi zaokruženo jednim šetanim kolom nabrzo koje se zove S onu stranu Save vode. Na smotri su se mogli vidjeti običaj i drugih krajeva. Pjesme i plesove svoga kraja izvela su društva iz Sisačko-moslavačke, Požeško-slavonske i Osječko-baranjske županije. Za Orubicu nas vežu i nekakva prijateljstva i nekakve veze. I mi smo tamburaši, plesači. Jedan naš član je član vašeg tamburaškog sastava, Tkanica iz Orubice, pa evo kroz suradnju u ovim zabavnim i u folklornim dijelovima, tako smo mi došli posjetiti vas u folklornoj manifestaciji da bi se poslije družili uz ovaj zabavni dio vaših tamburaša. Inače dolazimo u Slavoniju svake godine, pokušavamo raditi razmjenu sa više kulturno-umjetničkih društava. Ove godine je Orubica na redu. Ovo nam je prvi puta da smo u Orubici. Dobili smo poziv od njihovog kuda da dođemo da budemo njihovi gosti, što smo evo mi vrlo rado prihvatili, iako danas nismo mogli nastupiti sa svojom točkom izvornog folklora, nastupamo sa pjesmama, našim izvornim podpapučkim pjesmama. Manifestacija obogaćuje društveni život ne samo Orubice, nego i cijele općine Davor. 19. manifestacija je nešto što je u biti pokazuje nekad kako se živjelo u Slavoniji, ono, izvornu tradiciju, našu kulturu, naše običaje, gastronomiju i sve ostalo. I lijepo je vidjeti veliki broj ljudi, veliki broj kulturno-umjetničkih udruga koje su došle u Orubicu predstaviti sebe, svoje selo, svoju općinu, svoju noštiju, jer uvijek ima razlike između noštiji od mjesta do mjesta, neko smo svi Slavonci. Zato ne izostaje potpora općine Davor. Naravno, općina je ta koja je i kao manifestaciju u Davoru, tako manifestaciju u Orubici, da sve moguće načine podržava i uvijek će ju podržavati. To je naša obveza i naša dužnost. Ako općina neće, ja ne znam ko bi drugi trebao taj biti. Druženje se nastavilo do kasno u noć. Uz poznate orubičke specijalitete, šarana na rašljama, pohanog šarana, fiša, te neizostavne zvuke tamburice dobro poznatog tamburaškog sastava Tkanica.